Glava četvrta. A kad sav narod prijeđe preko Jordana, reče Gospod Jozuvi govoreći: Izberite iz naroda 12 ljudi po jednoga čovjeka iz svakoga plemena i zapovjedite im i recite: Uzmite odavde isred Jordana, s mjesta gdje stoje nogama svojim svećenici, 12 kamena i odnesite ih sa sobom i metnite ih ondje gdje ćete noćas nočiti. Tada dozva Jozua 12 ljudi, koje bješe odredio između sinova Izraelovih, po jednoga čovjeka iz svakoga plemena. I reče im Jozua: Idite pred kovčeg Gospoda Boga svojega usred Jordana i uzmite svaki po jedan kamen na rame svoje prema broju plemena sinova Izraelovih. Da bude znak među vama, kad vas poslije zapitaju sinovi vaši govoreći: Šta će vam to kamenje? Recite im: Jer se voda u Jordanu rastupi pred kovčegom zavjeta Gospodnjega, kad prelažaše preko Jordana, rastupi se voda u Jordanu i ovo je kamenje, spomen sinovima Izraelovim do vijeka. I učiniše sinovi Izraelovi kako zapovjedi Jozua, i uzeše 12 kamena isred Jordana, kako bješe rekao Gospod Jozui, prema broju plemena sinova Izraelovih, i odnesoše ih sa sobom na nočište i metnuše ih ondje. A i usred Jordana postavi Jozua 12 kamena na mjestu gdje stajahu nogama svojim svećenici, noseći kovčeg zavjetni, i ondje ostaše do danas. Svećenici pak koji nošahu kovčeg stajahu usred Jordana, dokle se ne svrši sve što bješe Gospod zapovjedio Jozui da kaže narodu, sasvim kako bješe Mojsije zapovjedio Jozui. I narod pohitje i prijeđe. A kad prijeđe sav narod, onda prijeđe i kovčeg Gospodnji i svećenici, a narod gledaše. Prijeđoše i sinovi Rubenovi i sinovi Gadovi i polovina plemena Manasijina pod oružjem pred sinovima Izraelovim, kao što im bješe kazao Mojsije. Oko 40.000 naoružanih prijeđoše pred Gospodom preko Jordana na boj u polje Jerihonsko. Taj dan uzvisi Gospod Jozuu pred svim Izraelom i bojahu ga se, kao što su se bojali Mojsija, svega vijeka njegova. I reče Gospod Jozui govoreći: Zapovjedi svećenicima koji nose kovčeg od svjedočanstva, neka iziđu iz Jordana. I zapovjedi Jozua svećenicima govoreći: Iziđite iz Jordana. A čim svećenici koji nošahu kovčeg zavjeta Gospodnjeg iziđoše isred Jordana i stadoše na suho nogom svojom svećenici, odmah se povrati voda u Jordanu na mjesto svoje i poteče kao i prije povrh svih bregova svojih. A iziđe narod iz Jordana 10. dana prvoga mjeseca i stadoše u Okol, u Galgali na istoku Jerihu. A onih 12 kamena što iznesoše iz Jordana postavi Jozua u Galgali. I reče sinovima Izraelovim govoreći: Kad u napredak zapitaju sinovi vaši oce svoje govoreći: Šta će to kamenje? Tada obavijestite sinove svoje i recite im: Suhim prijeđe Izrael preko ovoga Jordana, jer Gospod Bog vaš osuši Jordan pred vama dokle prijeđoste, kao što je učinio Gospod Bog vaš od Crvenoga mora, osušivši ga pred nama dokle prijeđosmo. Da bi poznali svi narodi na zemlji da je ruka Gospodnja krijepka, da biste se svakda bojali Gospoda Boga svojega.